Derbi 22. kola ujedno je utakmica koja bi mogla odlučiti u kojem smjeru će ići borba za prvaka Bosne i Hercegovine. Zrinski ima minus 9 u odnosu na prvoplasirani borac, no ukoliko dođe do pobjede uključili bi se u borbu za prvaka. Trener Petrović je pocrvenio na gostovanju kod Sloge, a u rosteru Plemića zbog kartona neće biti Čuže i Memije. No unatoč problemima Zrinski mora ići na pobjedu. Ja mislim da će sutra najvažniji je vodni moment sutra da izađemo od prvog do zadnjeg minuta, da znamo sve o sebe, da zadovodimo publiku sa intenzitetom, sa duelima, sa stvaranjem šansi. Borac je po bodovima kad bi gledali favorit, ali ja mislim da smo mi favoriti, igramo kući, igramo pred domaćom publikom, tako da očekujem jednu odličnu utakmicu i atmosferu i naravno naši navijači da nas poguraju do pobjede. Susret Zrinskog i Borca igra se u nedjelju u 19 sati, a dan ranije u Gabelu u 16 sati sastaju se Goški Posušje. Momča Denisa Ćorića ima 5 uzastupnih pobjeda i kao favorit ulazi u ovaj dvoboj. Očekujemo čvrstu agresivnu igru, ali mi tražimo nastavak ovog našeg pozitivnog niza. 5 pobjeda imamo, sutra ćemo isto tako idemo na pobjedu i očekujemo da ćemo nastaviti taj pozitivan niz. Nakon 5 pobjeda isto očekivamo jednu pobjedu, ali očekivamo da će biti sigurno jedna teška utakmica kao što je bila i ovdje kući protiv Goška. Tako da idemo spremni, dočekujemo utakmicu i eto idemo po sva 3 boda. U subotu o 13 sati momčad Dine Skendera u Čitluku će dočekati Slogu Doboj. Obje ekipe nalaze se u dobroj formi, ali ukoliko se Široki želi uključiti u borbu za Europu, mora doći do pobjede. Svjesni smo da sutra igramo utakmicu sa ekipom koja je ispred nas u poretku, što sigurno pokazuje njihovu kvalitetu. Morat ćemo biti maksimalno spremni za sutra. Ja vjerujem da ova utakmica u srijedu u kupu također je opet okrenila stvari u pozitivu, u pravi smjer i vjerujem na krilima toga da ćemo i sutra biti pravi. Subotnji dan svojom utakmicom na Košavu zatvorit će Sarajevo Igman. U nedjelju u 14 sati igraju Zvijezda 09 i Željezničar, dok će 22. kolo u ponedjeljak zatvoriti Velež Tuzla City.